Izuzetno osjetljiv sluh, vid i miris psa omogućuje im da predvide potencijalne opasnosti i primijene jedan od instinktivnih mehanizama zaštite. Kojih? Instinktivni mehanizmi zaštite su bijeg, oprez ili čak napad psa i upravo zato je potrebno poznavati čega se sve psi boje i kako bi mogli reagirati. Slažiš li se? Prije ne okrenemo s listom, poznate da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja te da pozoveš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. A sada, top 15 stvari koje se psi boje najviše na svijetu. Spremni? 15. Drugih pasa koji su nasilni. Isto kao i mi ljudi, i psi se neće suprotstaviti drugima ako nije potrebno. Naime, oni su svjesni da u sukobu s nasilnim psima mogu biti ozlijeđeni ili stradati, ali kada im je ugrožena obitelj, to jest vi, tada će se sukobiti. Na vama je kao vlasniku da kod šetnje psa predvidite nasilne pse ili pse istog spola i maknite svog ljubimca od njih. 14. Psi se boje velikih nepoznatih ptica i kućnih ljubimaca. Velike nepoznate ptice mogu biti posebno zastrašujuće za pse jer su velike i nepoznate. Neki psi mogu biti uplašeni i početi trčati od velikih ptica, a drugi će reagirati s napadom. Dakle, u mnogim situacijama čak i istrenirani psi će možda preuzeti inicijativu i pobjeći ili napasti veliku pticu. Kod lovačkih pasa reakcija napadom neće uopće iznenaditi nikoga i upravo zato ih je kod šetnje potrebno držati na uzici. 13. Psi se boje gosta u kući. Psi će se bojati novih gosta u kući zato što ne poznaju gosta, njegove namjere, njegove čudne mirise i slično. Također, psi su svjesni da gost može pokazati agresivnost ili neko drugo neprihvatljivo ponašanje prema njima ili njegove obitelji, a psi su poznati zaštitnici svoje obitelji. To se posebno može primijetiti kod zaštitnički nastrojenih pasmina poput Rottweilera, njemačkih ovčara, Kangala itd. One će uvijek biti na oprezu u prisutstvu stranih ljudi. 12. Psi se boje naglih pokreta. Nagli pokreti zahtijevaju i naglu reakciju, te se pas može uspaničariti i preplašiti. Također, psi imaju vrlo osjetljive uši i oči koje štite od potencijalne opasnosti. A brzi pokreti mogu izazvati paniku kod pasa jer ih podsjećaju na zvukove i pokrete koje mogu biti opasni. To može uključivati brze pokrete od drugih životinja kao i brze pokrete ljudi. U takvim situacijama pas će možda preuzeti inicijativu i pobjeći ili napasti. 11. Psi se boje novih okruženja. Sigurnost u novim okruženjima je često upitna, kako za nas tako i za naše kućne ljubimce. Naši psi vole sigurnu okolinu s kojom su upoznati i gdje se mogu opustiti, a nova okruženja to definitivno nisu. 10. Psi se boje stranih mirisa. Psi okolinu najčešće ne doživljavaju samo kao mi vidom i sluhom, već koriste i svoje izuzetno snažno osjetilo mirisa. Psi će se ponekad bojati stranih mirisa zato što ne mogu razumjeti što predstavljaju ili čemu služe. Također, strani mirisi mogu ponekad biti toliko jaki da uzrokuju stres ili paniku kod psa. Ponekad se psima dogodilo neko jako traumatično iskustvo upravo u prisutstvu tog mirisa i vlasnici mogu primijetiti da ih je neki miris jako uznemirio i uzrokovao neobično jaki strah. 9. Psi se boje neugodnih situacija. Isto kao i nama ljudima, i psima je bitno da se osjećaju sigurno i sretno. Neugodne situacije i nama i njima pružaju osjećaj nevjerojatne nesigurnosti, ne znamo kako se u takvim situacijama ponašati i čine nas napetima. Dakle, neugodne situacije uzrokuju psima stres i nesigurnost, te s time i strah. 8. Psi se boje biti sami. Psi su druželjubive životinje koje žele obitelji biti članovima sigurne obitelji. Slično kao i mi ljudi, i oni se boje biti sami zato što se boje da će biti zaboravljeni ili napušteni. Također, neki psi mogu biti zbunjeni ili uplašeni od činjenice da im se vlasnik nije vratio u određeno vrijeme. 7. Psi se boje malih prostora. Naime, psi se boje malih prostora zato što se boje da će biti zatvoreni u njima. Također, psi se mogu bojati da će biti udaljeni od svojih vlasnika. 6. Psi se boje nepoznatih predmeta ili zvukova.
Naime, psi se boje nepoznatih predmeta ili zvukova zato što ne mogu razumjeti što predstavljaju ili čemu služe. Također, nepoznati predmeti ili zvukovi mogu biti vrlo glasni i zastrašujući, što može izazvati stres ili paniku kod psa jer se boje da će biti ugroženi ili povrijeđeni od strane tih predmeta ili zvukova. Na petom mjestu stvari koje se psi boje najviše na svijetu su veliki objekti. Psi mogu biti uplašeni ili zbunjeni od velikih objekata, posebno ako nisu navikli na njih. Veliki objekti mogu biti zastrašujući jer je pas puno manji od veličine objekta. Također, psi mogu biti uplašeni od sjena koje veliki objekti stvaraju, jer oni ne mogu znati točno što predstavljaju ili čemu služe. Dakle, veliki objekti također pružaju psima osjećaj nesigurnosti i boje se da bi ih mogli povrijediti ili ugroziti njihovu sigurnost. Četvrto, psi se boje gospodarskih sredstva, odnosno strojeva. Strojevi mogu biti zastrašujući za pse, posebno onima koji nisu navikli na njih. Neki od strojeva, poput buldožera ili traktora, mogu biti toliko veliki da zastrašuju psa, ali veličina svakako nije jedini problem. Koji su još problemi zašto se psi boje strojeva? Zvuk motora može biti toliko glasan da uzrokuje stres ili paniku kod psa. Kada se još tome pridruži činjenica da se oni mogu kretati i ugroziti ili čak ubiti psa, tada nam je jasnije zašto ih strojevi naprosto prestravljaju. Na trećem mjestu stvari koje se psi boje najviše na svijetu nalazi se čudni i neugodni ljudi. Naime, psi se boje čudnih osoba zato što ne poznaju te osobe. Također, kod čudnih ljudi postoji još veći rizik da će osoba pokazati agresivnost i neki drugi oblik negativnog ponašanja prema psu, što može izazvati strah ili paniku kod psa. S druge strane, još jedan razlog zbog kojeg se psi boje čudnih osoba jest što naprosto nikako ne mogu razumjeti neverbalni govor te osobe. I posljednji razlog kojeg bih naveo vezano uz strah od čudnih ljudi je što se psi boje da će ta osoba uzeti njihovu hranu ili htjeti neku drugu vrstu kontrole nad njima. Na drugom mjestu liste stvari koje se psi boje najviše na svijetu nalazi se velika buka, sirene, alarmni zvukovi, vatromet i petarde. Prilikom nastanka velike buke odjednom pas može biti jako zbunjen ili uplašen. Psi se i boje velike buke poput sirena i alarmnih zvukova jer nisu sigurni što se događa i odakle taj zvuk dolazi. A što se tiče eksplozije vatrometa i petardi, ne samo da su izuzetno glasne, već i prilikom eksplozije nastaje jako svjetlo. Kod naših psića ovako glasan zvuk uzrokuje stres, paniku i oštećenje sluha. Također, kada se na to nadoda otrovan prah kojeg psi osjete i oštećenje vida od gledanja u eksplozije, tada je sasvim jasno zašto se naši psi jako boje vatrometa i petardi. I psi se najčešće i najviše boje gromova i munja. Gromovi i munje mogu biti vrlo glasni i posebno zastrašujući za pse. Ovako glasna buka može biti vrlo zastrašujuća, ali također i jako bolna. Zvuk gromova i munja može biti toliko glasan da uzrokuje stres, paniku i oštećenje sluha kod pasa. Ako ti se video svidio, znaš još neke stvari ili situacije koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 stvari koje psi obožavaju, znakova da vas psi vole, mrze, znakova govora pasa i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!